sreće čoveku što gleda svude oko mene djevojke se ljube a ja tražim oči oči kao tvoje o Bože moj muzike svire plevujaju sjenke mati te odznanje. Naravno, srdečan pozdrav, poštovani gospođe i poštovani gospodo, dragi lovci. Ja nisam, evo, srećom prvi puta sad s vama i mogu reći da mi je čast ovdje pozdraviti vas ispred Varaždinske županije i u ime našeg župana, naravno u svoje osobno ime, čestitati lovačkom društvu Patka njihovu, Sveti Đurđ njihovu obljetnicu. Također, čestitati Lovačkom savezu Varaždinske županije što je to prepoznao, što je evo, baš na ovom mjestu odlučio organizirati ovo župansko natjecanje. Ujedno vam čestitam na rezultatima koje ste polučili prošle godine. Misli sve su dalje, a samo ja sam ovdje, sjedim tako sama, kao dobra vina. Thank you.